Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku kanala RI u kojem večeras donosimo. Nakon dva tjedna pregovora usvojen proračun Primorsko-goranske županije za 2023. godinu. Mislim da sam si dao truda, naravno ocijenit ćete i vi, da građani Primorsko-goranske županije izbjegnu nove izbore i ja vam se svima zahvaljujem. Uz 12 amandmana prihvaćen je i proračun grada Rijeke težak gotovo 176 milijuna eura. On je usmjeren prije svega onima koji su sada najviše u potrebi, pogođeni ovom inflacijom i krizom. Na Riječkom medicinskom fakultetu održana rasprava na temu COVID-19. Kada će pandemija završiti, ne znaju ni stručnjaci. U knjigama piše da sve epidemije završavaju postizanje kolektivne imunosti. U Riječkom tunelu kod ulaza u katedralu Svetog Vida otvoren poštanski ured Djeda Mraza. Svakim danom će se ovdje nešto održavati. Točni termini će biti evo, i na vratima obilježeni. Državno prvenstvo školskih sportskih društava u plivanju za osnovne i srednje škole na bazenima Kantrida okupilo 500 učenika iz cijele Hrvatske. Natjecanje je odlično, ima stvarno puno odličnih plivaša, svi se trude i sve je lijepa organizacija. Vrijeme sutra većinom oblačno, mjestimice s kišom i pljuskovima s grmljavinom, koji će ponegdje biti praćeni obilnom oborinom. Županijska skupština usvojila je proračun Primorsko-goranske županije za 2023. godinu. Izglasavanje proračuna rezultat je dvotjednih pregovora na temelju kojih je na prijedlog PGS-a osnovano takozvano povjerenstvo za mrtvašku. Time su u korist proračuna ruku podigli i vijećnici stranke Možemo. Za. Proračun za 2023. godinu, koji je utvrđen u iznosu od 1,689 milijardi kuna, odnosno 224,2 milijuna eura, usvojen je s 25 glasova. Vijećnici HDZ-a i Nedo Pinezić iz Unije Kvarnera bili su suzdržani, a nije ga podržalo petero vijećnika, Alen Pijević i Kurelić iz Akcije mladih, te nezavisni Katalinić, Rinčić i Popović. On je stabilan, on je, rekao bih, realan i on je održiv. Ali bih rekao da on što stalno govorim, on nije ambiciozan, nije razvojan i orijentiran je samo interno i na potrošnju. U našem proračunu fali 100 milijuna eura. No usvajanje proračuna ipak nije teklo glatko. Danas ovdje pričamo o proračunu, pa usudio bi se reći i u poziciji smo da pričamo o mogućnosti izglasavanja proračuna samo i isključivo zahvaljujući kolegama iz stranke Možemo. Znamo da je tema mrtvaške tema koja nije mnogima ovdje poželjna tema. To odajem poštovanje svima koji su jučer na sastanku išli u smjeru da se premosti ta prepreka koja je jučer bila jako velika. Ovo je onaj minimum koji smo uspjeli u pregovorima, onaj minimum do kojeg smo uspjeli u pregovorima doći, a da bude prihvatljiv za sve koji su sudjelovali u pregovorima. Rezultat pregovora bila je inicijativa PGS-ova vijećnika Damira Pilepića o osnivanju povjerenstva za utvrđivanje okolnosti za raskid ugovora u projektu dogradnje Luke Mrtvaška. 14 dana pregovora je prošlo. Sva sreća, smo se uspjeli nekako naći. Svatko je negdje nešto napravio, neki kompromis, a sve u nekakvu svrhu, cilju boljitka za građane ove županije, jer mislimo da ni sa izazivanjem nekakvih novih izbora se ne bi ništa niti drastično oko samog proračuna promijenilo. Članovi skupštine većinom glasova su podržali prijedlog o osnivanju četveročlanog povjerenstva u čiji rad nisu uključeni vijećnici SDP-a i HDZ-a. Za predsjednika je izabran Orjen Petković, a za članove Damir Pilepić, Ivo Vidoto i Nedo Pinezić. Ovo povjerenstvo možda se nekome na oko ne čini kao nekakvo dobro i kvalitetno rješenje, ali ćemo učiniti sve da to zapravo bude. U tom povjerenstvu sudjelovat će ljudi koji su se bavili tom temom u ovoj skupštini. Župan Zlatko Komadina istaknuo je kako je proračun za sljedeću godinu, kao i svi dosadašnji, realan i dobro isplaniran. Mislim da sam si dao truda, naravno ocijenit ćete i vi, da se,
da građani Primorsko-goranske županije izbjegnu nove izbore i ja vam se svima zahvaljujem koji u tom smislu ćete, ja vjerujem, podržati proračun, a dalje ćemo nastaviti u suradnji i u jednom demokratskom dijalogu zapravo realizirati projekte ili planirati nove. Od 6 amandmana Županijska skupština na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici prihvatila je jedan. Amandman Ive Rinčić i Borisa Popovića o poticanju zapošljavanja žena. I u gradskoj vijećnici grada Rijeke danas se raspravljalo o proračunu. Uz 12 amandmana političkih stranaka prihvaćen je proračun za iduću godinu u iznosu od gotovo 176 milijuna eura. Na gradskom vijeću pred vijećnicima su se našle brojne točke, pa je tako prihvaćena i odluka o poskupljenju paušalnog poreza po krevetu u djelatnosti turizma. Svi prisutni smo odglasovali, pa zatvaram glasovanje. I utvrđujem da je proračun grada Rijeke za 2023. godinu i projekcije za 2024. i 2025. godinu prihvaćen. Sa 18 glasova za, 11 protiv i jednim suzdržanim, na gradskom vijeću prihvaćen je proračun grada Rijeke za iduću godinu. Današnja sjednica, rekao bih, da je protekla u konstruktivnom dijalogu, u raspravi i predlozima amandmana. Drago mi je da je nakon rasprave prihvaćen prijedlog proračuna grada Rijeke za 2023. godinu. Proračun za 2023. godinu iznosi gotovo 176 milijuna eura. On je usmjeren prije svega onima koji su sada najviše u potrebi, pogođeni ovom inflacijom i krizom. Prvenstveno milijun eura veći socijalni program, povećavaju se izdvajanja za sport, naročito za treninge i klubove, povećavaju se isto tako iznosi u javnim potrebama u kulturi. Prihvaćen je uz 12 amandmana drugih političkih stranaka. Mi smo već ranije iskomunicirali s gradonačelnikom neke stavke iz našeg predizbornog programa koje su uvrštene u sam prijedlog proračuna, poput jednokratnih potpora za samozaposlene roditelje, adaptacija potpuna sportsko-rekreativnog centra Zamet, izletište na... Zapravo su uvrštene sva tri naša amandmana, dva su išla zasebno, to su vezano s povišenje naknade pomoćnicima u nastavi i uvođenje socijalnog mentorstva kao socijalnu inovaciju. Jedno smo predali zajedno sa kolegama iz akcije mladih i Unije Kvarnera kao klubski amandman, a ticao se dakle povišenje, odnosno ulaganja u produženi boravak. Podržani su amandmani da se sljedeće godine, to je sljedeće školske godine, osiguraju besplatne radne bilježnice za sve učenike osnovnih škola grada Rijeke. Amandman da se poveća broj učitelja u produženoj nastavi. Most, HDZ i nezavisni vijećnici Maša Magzan i Aleksandar Saša Milaković glasovali su protiv proračuna. Prošli proračuni su bili iznimno loši, a ovaj sad je malo manje loš. Iz tog razloga jednostavno nisu podržali proračun. Imali smo 7 amandmana, od toga nijedan nije prihvaćen. Jako nažalost nisu prihvaćeni amandmani za produženi boravak, za naše poduzetnike, za naše starije sugrađane. Tako da jednostavno ovo je jedna autokracija SDP-a i njegovih satelita koji bespogovorno dižu ruke za sve što gradonačelnik predloži. Na gradskom vijeću prihvaćena je i odluka o povećanju visine paušalnog poreza po krevetu na području Rijeke. Koji se sa sadašnjih 300 kuna podiže na iznos od 60 eura. Radi se o povećanju koje mislim da je moguće podnijeti s obzirom da raste i broj noćenja, a narastom broja noćenja dolazaka turista u naš grad, naravno povećava se i pritisak na komunalnu infrastrukturu. Nakon burne rasprave prihvaćen je i prijedlog o povećanju uloga grada Rijeke u temeljnom kapitalu trgovačkog društva Energo u iznosu od 30 milijuna kuna. Medicinski fakultet okupio je eminentne stručnjake iz područja zaraznih bolesti, one koji su se proteklih godina aktivno borili s COVID-19. Pandemiji se izgleda polako nazire kraj, zahvaljujući prije svega, prema riječima znanstvenika, velikom broju procijepljene populacije. Iako se pomalo zaboravlja, pandemija COVID-19 još uvijek traje. Kada će završiti, ne znaju ni stručnjaci, ali ono što je izgledno je da joj se nazire kraj.
U knjigama piše da sve epidemije završavaju postizanje kolektivne imunosti. To tako u knjigama piše. Za ovaj virus teško je reći kada će se i hoće li se uopće nekakva kolektivna imunost postići, budući da se virus mijenja. Svi se gledaju nekako nogometno prvenstvo, a manje se orijentiraju na epidemiju. To se zaista događa, upravo zbog činjenice da je značaj te bolesti u društvu sve manji i manji. Vjerojatno će se u takvom razvoju situacije u jednom trenutku netko doći i reći epidemija je završila. Tome je, kažu, najviše doprinijela visoka procijepljenost stanovništva. Zavjere su zavjere, ne možemo na to puno utjecati, barem ne mi znanstvenici ili teorije zavjere. Međutim, naravno, mi ne samo vjerujemo u cjepiva, nego znamo što su cjepiva, kako djeluju cjepiva i o tome nije sporno. Najteži period pandemije bio je krajem prošle godine, odnosno početkom ove godine, kada je vladao Delta Sojno, varijanta Omikrona sa sobom je donijela i povratak starom, normalnom načinu života. Definitivno izaziva blaže kliničke oblike, iako još uvijek ima i dosta posljedica i dosta nekakvih težih stanja, osobito kod kroničnih bolesnika, dakle kronični i stariji dalje su u velikoj opasnosti. Zdravstveni sustav u nekim je trenucima pandemije bio na granici kolapsa. Nažalost, tu se vidle su se određene boljke zdravstvenog sustava u smislu nedostatka pogotovo srednjeg medicinskog kadra, medicinskih tehničara. I međutim, to je opet dobro u tome, ono što se kaže nije svako zlo za zlo, da je potaknula nas na nova rješenja, a ta nova rješenja, barem evo, u riječkom slučaju, su bila ubacivanje nekakvih drugih struka. Stavovi ljudi su različiti, ali očekivanja od cjepiva su, kažu, ispunjena. Sigurno su cjepiva ispunila onu svoju ulogu, a to je zaštita od težih oblika bolesti, i to zaista znamo da su, pa sad je već izračunato u svijetu, milijuni ljudi spašeni zapravo od time što su cjepivi. Cjepivo djeluje onako koliko biologija virusa ili koliko sam virus dozvoljava, a virus se mijenja. Tako da to treba stalno ponavljati, na neki način međusobno se moramo educirati. Oni po koje je koronavirus bio koban, većinom su, zaključuju znanstvenici, imali više od 60 godina ili su imali cijeli niz komorbiditeta. Mirisi maneštre i kuhanog vina širili su se danas kružnom ulicom, za što je zaslužna ekipa iz Urbanog Separea, kao i brojne udruge smještene u ulici koje su se potrudile organizirati jedan od posebnijih advenata. Bogat program trajaće sve do 21 sat. Advent u Kružnoj ulici okupio je sve udruge koje djeluju na tom području, te su svi dobili priliku predstaviti svoje radove. Ovaj advent svakako se po mnogo čemu razlikuje od ostalih. Dijelila se i hrana za koju je zaslužna udruga Rirok. Imamo dvije maneštre, jedna je vegetarijanska, veganska, a druga će biti sa mrkačom malo za ove. Neće biti baš pravog mesa, ali bit će morskog mesa. Ko želi može dati donaciju, te donacije mi opet pretvorimo u hranu koja se dijeli. Zapravo nam je ideja bila ponuditi nekakav malo drukčiji advent, malo više održivi, malo više... Zapravo jedna drukčija ponuda nego sve što inače imamo u gradu za vidjeti. U suradnji sa SKC galerijom iz Kružne pripremljen je sajam umjetnosti gdje radove predstavljaju riječki studenti Akademije primijenjenih umjetnosti. Ovaj advent je drugačiji zato što su ovdje sve rukotvoreni, znači prvenstveno kod nas u galeriji SKC su sve studentski radovi. Ovaj prostor gdje studenti mogu napokon izaći iz te nekakve forme, možda akademije. Vidimo neke studentske muke, to jest situacije u kojima se studenti nalaze, kao ne znam, ovo je veš od moje cimerice koji me dočekao ujutro kad sam se probudila, onda ne znam kako student nema ništa za jest osim rajčice u frižideru i slične situacije. A tu je i galerija Moje more koja predstavlja platformu ženskih umjetnica i poduzetnica koje rade na moru i dolaze sa mora. Pop-up kao prodajno-izložbeni pop-up da se upoznaje grad sa svojim umjetnicama i sa svojim brendovima koji izlaze iz ovog grada. Čisto da se potakne i promovira ono što ovaj grad ima i umjetnice koje stvarno su vrijedne da se spominje i podržavaju. Organizatori su za posjetitelje pripremili i izložbu sjećanja. Skupljamo fotografije stare, ljudi koji imaju uspomene iz Kružne, te će to biti izloženo sve na zidovima u Kružnoj. Vidjet ćemo da li će moći biti vani, pošto nas evo kiša sprječava u tome, ali svakako unutra. Uz to imamo i izložbu razglednica Igora Bezinovića, koji skuplja nekakve, onako, fotografira kutke neke u Rijeci, koji se možda čak na prvu ne čine da su u Rijeci.
uzrok umirovljenika mamila je poglede zanimljivim rukotvorinama. Tu recikliramo sve i svašta. Ovo je sve od recikliranog materijala, od dugmića, prepravljamo nakit, kišobrane, krpice, vune, sve i izrađuju se ove čarolije. Tu je i veseljak buvljak, kuhano vino, sadnja i kičenje jelke, a za veselu atmosferu zaslužan je Radio Roža. Advent možete posjetiti večeras do 21 sat. Se pripremili i... Riječki advent obogaćen je još jednom novinom. Otvoren je poštanski ured Djeda Mraza. Nalazi se u riječkom tunelu kod ulaza u katedralu Svetog Vida. Mali Riječani pisma namijenjena Djedu Mrazu mogu ubaciti u crveni sandučić smješten u prvom poštanskom uredu Djeda Mraza u Rijeci. Zbog velikog broja djece i jako velikih želja i pisama, odlučili smo i u gradu Rijeci otvoriti poštanski ured Djeda Mraza. Trenutno najtraženiji poštanski ured nalazi se u riječkom tunelu kod ulaza u katedralu Svetoga Vida. Svakim danom će se ovdje nešto održavati. Točni termini će biti evo i na vratima obilježeni kad nam radi poštanski ured. Tu će biti djed Božićak povremeno, tako da bit će svega. Znači, slatkiši za djecu, čokolade, slikanje i naravno naš poštanski sandučić gdje će djeca ostavljati svoje želje za Božić. Riječ je o novini u programu Riječkog adventa. I vjerujem da će svi mališani, a i oni možda stariji koji pišu Djeda Mrazu, moći na upravo na ovom mjestu poslati svoje pismo Djeda Mrazu. To će se pobrinuti vilenjaci i Djeda Mraz koji će se ovdje nalaziti svakodnevno, odnosno četvrtak, petak, subota. Svečano otvorenje ureda okupilo je veliki broj djece i roditelja. Jako zanimljiva ideja i sigurno da će se djeca veseliti nečemu takvome i sa zadovoljstvom sam dovukao svoju curicu tu i pjevala nam je malo i baš smo se lijepo zabavili. Kako se tebi sviđa, si zaželila neku želju? Da. No hoće li Djed Mraz ispuniti sve dječje želje? Želje se uvijek sve ispune ako se zaista onako žele sa srcem i sa emocijom. Poštanski ured Djeda Mraza skupljat će brojna pisma i božićne želje i nuditi predivne adventske motive za fotografiranje. Najčarobniji advent na Kvarneru startao je prije nekoliko tjedana u Rijeci. Ovo je još jedna atrakcija koju smo organizirali za naše najmlađe sugrađane. Naravno, pozivam sve roditelje da zajedno sa djecom dođu. Poštanski ured Djeda Mraza radit će do 31. prosinca, a radno vrijeme nalazi se na stranicama Rijeka adventa. Idemo do Istre. Tamo je danas najavljena promocija knjige o Lidiji Percan, koja će se održati u subotu u 18 sati u Pulskom Čirkolu. Iduće minute posvećujemo istarskoj glazbenoj divi Lidiji Percan. S pjesmom Mama Mia Dami Cento Lire započela je 1968. godine diskografska karijera Lidije Percan. Ona glazbena započela je nekoliko godina ranije, a sve detalje o životnome putu, o diskografskim uspjesima, festivalima i zanimljivoj priči Lidije Percan možete pronaći u knjizi Canzoni d'una volta koju promoviramo ove subote 10. prosinca s početkom 18 sati u prostorijama zajednice Taljana grada Pule, odnosno Pulskome Čirkovu. Riječ je o ekskluzivnoj monografiji o kojoj njen autor kaže. Riječ je o ekskluzivnoj monografiji, već kao što vidite po samome formatu nekadašnje LP ploče, bogatoj opremi sa 8 CD-a unutar korica na kojima se nalaze 198 snimaka, gotovo cijela diskografija Lidije Percan. Na više od 200 stranica u boji možete pronaći priču o sretnome djetinjstvu, prvim koracima u glazbi, prvim diskografskim uspjesima, afirmaciji na području cijele bivše Jugoslavije, turnejama u Americi i Australiji i priču o tome kako je Lidija Percan postala jedna od najtiražnijih i najpoznatijih pjevačica Istre. Knjiga osim biografije sadrži i mnoga druga poglavlja, kao što su festivalski nastupi i diskografija. A posebna zanimljivost ove knjige su i svi tekstovi legendarnih albuma Canzoni d'una volta koji su se po prvi puta našli na jednome mjestu.
Vjerujem da će ova knjiga razveseliti mnoge njene obožavatelje koji su željno iščekivali ovo izdanje, a upravo u ovo predbožićno vrijeme, ovo adventsko vrijeme, ova knjiga je savršen poklon ne samo samoj glazbenici koja je ove godine obilježila svoj 85. rođendan, već i mnogim njenim obožavateljima koje će ova knjiga razveseliti. Riječ je o limitiranom izdanju, a većina ove naklade biti će podijeljena raznim knjižnicama i kulturnim ustanovama Istre. Manji dio ići će u prodaju, a knjigu će biti moguće kupiti i nakon promocije. Veselimo se vašem dolasku i vidimo se u subotu u Čirkolu, kada ćemo svečano obilježiti karijeru Lidije Percan. Sutra je na rasporedu četvrtfinalni susret između Hrvatske i Brazila. Naša ekipa provjerila je koji su planovi, ali i prognoze Riječana za sutrašnju utakmicu. Hrvatska će svoje mjesto u polufinalu tražiti protiv Brazila. Mnogi ugostitelji pripremaju se za sutrašnji susret i pronalaze zanimljive načine kako privući posjetitelje. Tradicionalno ugošćavamo i očekujemo jako dobar odaziv. Do sad su sve utakmice bile popraćene u fulu. Imamo već i najavljenih par rezervacija stolova, ali još nije sve popunjeno jer ne idemo na to da baš sve rezerviramo, da bude nešto i u slobodnoj, što bi se reklo, prodaju. Na terasi kluba mladih se prije susreta tradicionalno vijore zastave država koje će odmjeriti snage, a ponuda tijekom utakmice se u mnogo čemu razlikuje od ostalih ugostitelja. Pratimo aktivnu utakmicu sa glazbenom podlogom, sa navijanjem, imamo nagradne igre. Tijekom utakmica se provodi projekt Klubski zicer, kojeg je osmislio poznati hrvatski kviz master Ivica Mustać. Ajmo reći na igra predviđanja i znanja i onda dijelimo dvije navijačke hudice sa kapuljačom i još dvije nagrade koje su vrijedne. Predviđa se rezultat, stanje na ljestvici, ishod, prvi korner, penal i slično. Navijačka euforija lagano se osjeti na korzu koji će i sutra vrvjeti navijačima. Gledam utakmice, sve gledam kući, u krugu obitelji. Tu negdje pretpostavljam na korzu ili nešto slično, da. Na Rab. Vjerojatno ću samo otići u neki kafić. Doma. Da. Kakav rezultat očekujete? A teško je to prognozirati, mada je Brazil favorit, ali ne pobjeđuju uvijek favoriti. Hrvati su najbolji kad je najteže. Znači, možda bi se čak moglo ponoviti da bude ponovo produžeci, penali. Ja kao navijač očekujem da ipak prođem. Očekujem da će Hrvatska pobijediti, ali očekujem isto da će biti teška utakmica. Sutra daje li Vaja gol? Utakmica je na rasporedu u 16 sati, sretno vatreni. Na bazenima Kantrida održava se završnica državnog prvenstva školskih sportskih društava Republike Hrvatske u plivanju za osnovne i srednje škole. Na natjecanju, koje traje još sutra, sudjeluje gotovo 500 učenika. Državno prvenstvo školskih sportskih društava Republike Hrvatske u plivanju za osnovne i srednje škole na bazenima Kantrida okupilo je gotovo 500 učenika iz cijele Hrvatske. Natjecanje je odlično, ima stvarno puno odličnih plivača, svi se trude i sve je lijepa organizacija. Zanimljivo je, za sad smo prvi, što mi je jako drago i sve u svemu dobro nam ide. Među natjecateljima se našao i jedan vaterpolist. Inače se ne bavim plivanjem, treniram vaterpolo i vaterpolo treniram 5 godina i vidio sam reklamu jedan put u Taveru i svidio mi se skoro. Na prvenstvu se natječu po dvije grupe iz svake županije, muška i ženska. Natječu se po dva natjecatelja u disciplinama 50 slobodno, 50 leđno, 50 prsno i 50 delfin. Uz to još imamo dvije štafete, 4x50 slobodno i 4x50 mješovito. Vrijeme je jedini kriterij koji se gleda na prvenstvu, naravno poštujući sva plivačka pravila, bez kojih se ne može ostvariti rezultat. Većina ovdje natjecatelja su iz plivačkog sporta i tako da evo mi što smo u plivanju kao sportu već ih dobro poznajemo i evo može se vidjeti stvarno nekakvih velikih talenata ovdje. Zanimljivost prvenstva je fair play karton koji je uveden prošle godine. Radi se o tome da je svaki sudionik, da li učenik ili njihov profesor ili neko od nas, može za nekakav fair play potez
na neku lijepu gestu ili nešto nominirati nekoga da dobije taj karton. Jedna djevojčica već dobila fair play karton. Znači, jedna djevojčica koja plivaju u istoj kategoriji su pukle naočale, a ona joj je posudila svoje bez obzira što su kao konkurencija. Kako bi sudionici bili što više komunikativni i kako bi se popularizirao sport među učenicima, prošle je godine osmišljen projekt Igram, pišem, lajkam. Da potakne učenike koji imaju nekakve komunikativne i novinarske kompetencije, da oni to pokažu tu na jednoj višoj državnoj razini. Završnica državnog prvenstva na kantridi održava se još sutra. I stigli smo do kraja dnevnika. Hvala na pozornosti, ugodna večer i doviđenja.